govorimo o zaštitnim barijerama koje se postavljaju na rijekama. A Lazar će nam kazati šta su konkretno zaštitne barijere i čemu služe. Ana, prije svega moramo reći da su se na društvenim mrežama proširile dezinformacije kako su rijeke u Podgorici prvom kišom nanijele veću količinu otpada. Mi se nalazimo pored jedne zaštitne barijere ispod mosta Winstona Churchilla, a koja je njena funkcija i od kakvog materijala je napravljena, reći će nam naša sagovornica Senada Mulešković ispred preduzeća Čistoća. Dobro jutro, Lazare, vama i gledalcima. Kao što ste rekli u najavi, nažalost, jedan komentar koji je prethodnih dana izazvao lavinu drugih komentara i ovog puta je naravno bio neosnovan kao i puno puta do sada. Nadamo se da nije bila neka loša namjera, da je prosto bila neinformisanost, iako se naknadno u objavi pojavio komentar da je fotografija iz prethodnog perioda. Mi smo upravo kako bi te fotografije i ostale negdje u prethodnom periodu, unazad godinu dana, počeli sa postavljanjem ovakvih mreža. Rekli ste u najavi, trenutno se nalazimo ispod mosta Winstona Churchilla. Posljednja mreža koju smo postavili, koja svakako ima funkciju da, evo, ovakvih dana, kada naravno pada kiša i nivo vode poraste, zaustavi otpad da ide dalje ka sastavcima i morači. Naravno, još jedna od funkcija je da našim zaposlenima omogući lakše čišćenje ovih barijera i brže uklanjanje otpada. Kada i na kojim lokacijama još su postavljene zaštitne mreže? Pa mi smo sa postavljanjem mreža započeli prošle godine. Prva je postavljena krajem maja. Nakon nje krajem juna postavljene su ispod Tabačkog i mosta Kapadžiće. S obzirom su prošle zime, komentarišem zimski period kada je naravno nivo vode najviši i kada ove mreže imaju svoj pravi efekat, zaista pokazale da su pravi potezi i da se količina otpada, nepropisno odloženog otpada, smanjila u odnosu na prethodne godine. Na sastavcima odlučili smo se da ove godine, krajem septembra, postavimo još jednu uzvodnu, odnosno na ovoj lokaciji, i na taj način negdje zaista riješili ovaj problem koji je već godinama unazad, kao što sam rekla, tištio kako naše društvo, tako naravno i stanovnike Podgorice koji su bili prinuđeni da gledaju ružne slike. Kada zaštitna mreža zaustavi plutajući otpad, na koji način se sklanja i ko je zadužen za to? Kada se ovdje sakupe određena količina otpada, moram reći da se mrežu, pogotovo u ovom periodu, obilaze svakodnevno kako bi se evidentiralo koliko je tu otpada sakupljeno i kako bi se odmah reagovalo u dijelu čišćenja iste. Kada se otpad evidentira, naše ekipe dolaze na lokacije, da li na ovo ili na jedno od druge dvije mreže, uklanjaju otpad. Moram reći da je obezbijeđeni alat kojim se omogućava lakše i brže uklanjanje otpada. I naravno omogućava dalji protok vode. Da li imate evidenciju kolika količina plutajućeg otpada je sakupljena do sada? Pa nažalost nemamo neku konkretnu evidenciju koje su to količine, ali svakako mogu reći da ono što se uvijek primijeti su grane, nepropisno odložen otpad i nešto na što smo često ukazivali u prethodnom periodu. Ja moram reći da smo mi zaista ribnicu godinama unazad pokušavali da zaštitimo od nesavjesnog odnosa pojedinaca, organizujući brojne akcije, čisteći je toliko često i trudeći se da je na taj način sačuvamo čistinu naše rijeke. Međutim, nažalost, često to nismo uspijevali. Često je nesavjestan odnos pojedinaca bio mnogo brži od nas i nerijetko se vrlo brzo nakon naših akcija na određenim lokacijama ponovo nalazio otpad. Sigurni smo da smo na ovaj način barem djelimično uspjeli da riješimo ovaj problem i da ćemo na ovaj način uticati i na promjenu svijesti pojedinaca, jer to negdje i jeste bio cilj, da pokažemo da zaista svi možemo učiniti puno za naše rijeke. Da li planirate na još nekim lokacijama da ih postavite? Pa s obzirom da je ovo treća mreža koju smo postavili uzvodno, mislimo da je sad na ovaj način problem djelimično riješen. Pratit ćemo ove godine kakvo će biti stanje, kakvo će biti stanje konkretno na ovoj mreži koja je prva na udaru, pa onda dalje i na druge dvije, i naravno u zavisnosti od toga razmišljati ukoliko bude postojala potreba i o novim. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za naše jutarnje uključenje. Ana, toliko za ovo uključenje sa terena. Studiju. Hvala puno, Lazare, hvala puno i gospođi Mulešković na ovom lijepom uključenju i lijepim kadrovima ovog kišnog jutra.